Ma ne bih ja to tako tumačio. Niti smo mi, od početka ja sam vam govorio da mi nećemo voditi nekakvu nagovaračku kampanju, niti ja ovo vidim kao politički projekt. Ovo je bilo, dakle, jedna odluka da krenemo u ovome smjeru i omogućimo građanima ovako jedno izdanje gdje će moći prije svega svoju štednju koja je trenutno u bankama po niskim kamatnim stopama plasirati po nešto većim kamatnim stopama, uključiti građane na tržište, financijski potaknuti pismenost. To su bili naši ciljevi. Nije ovo bio nekakav politički projekt gdje mi, ne znam, pokušavamo vidjeti koliko bi mi, ne znam što ste mislili, glasova prikupili. Dakle, ako ovi ljudi koji ulažu u obveznice, to bi trebali biti kao što, ne znam, naši glasači. Ne, dakle, uložili su, koliko znam, i članovi oporbenih stranaka. Vidio sam informaciju da je i gospodin Bauk uložio, mislim i gospodin Lalovac, tako da nije ovo projekt politički u tome smislu, ovo je jedno nadstranačko pitanje i prije svega pitanje razvoja tržišta kapitala. Vaši? Ne znamo, nismo još radili tu analizu, ima još dovoljno vremena, dakle taj će se porez prikupljati do kraja travnja, tada ćemo iznijeti sve podatke točne i naravno način i raspored trošenja tih sredstava, tako da javnost će biti sigurno sa svime upoznata, transparentno ćemo to objaviti i prikazati, za to nema nikakve brige. Je li ovo izdanje narodnih obveznica, posve sudeći uspješno, s obzirom na interes hrvatskih građana, pokazatelj da bi se moglo uskoro očekivati recimo izdanje petogodišnjih ili desetogodišnjih obveznica koje će biti ponuđene građanima? Ja nisam siguran, dakle trenutno mislim da su oni građani, ako govorimo recimo o ovoj godini, upisali ono što su planirali upisati, dakle bilo kakva ponuda obveznica građanima u ovoj godini, mislim da ne bi bila produktivna, niti bi polučila željene učinke. Mi smo ovo izdanje strukturirali na dvije godine, smo smatrali da bi to bilo prihvatljivo građanima u smislu zadržavanja te obveznice do isteka roka dospijeća, kako građani ne bi bili suočeni sa rizikom eventualnog promjena cijena. Naravno da ne možemo sva izdanja usmjeriti građanima i ne možemo naravno imati sva izdanja obveznica tako kratkoga roka.